HUZUP i Grad Zagreb zajedno u zaštiti potrošača. Projekt Saznajte i naučite o svojim pravima. Jamstvo i materijalni nedostatak kako ostvariti svoja prava. Tajnik HUZUP-a Tomislav Lončar. Kupovina proizvoda. Kada potrošač kupi neki proizvod, trgovac je dužan uz proizvod priložiti jamstveni list, uputstvo za uporabu koje mora biti prijevod originalnih uputstava, eventualno uputu za sastavljanje ako proizvod treba sastaviti, popis servisera i račun, a sve na hrvatskom jeziku. Račun i jamstveni list obavezno čuvajte najmanje 2 godine, odnosno koliko traje jamstvo ako je ono dulje od 2 godine. Ukoliko nešto nedostaje od navedene dokumentacije, svakako se potrošač treba obratiti trgovcu jednim prigovorom da mu se pošalje nedostajuća dokumentacija. Na prigovor potrošača trgovac mora odgovoriti u roku 15 dana. Ne bude li potrošač zadovoljan odgovorom ili ga uopće ne dobije, može se žalbom obratiti državnim inspektorima. Dostava proizvoda. Trgovac je dostavio proizvod potrošaču. Najbolje je odmah, još dok je dostavljač nazočan, tražiti da se proizvod raspakira te da se pregleda. U slučaju pronalaska nekakvih oštećenja, proizvod ne treba preuzeti, već ga dostavljač treba odmah vratiti trgovcu. Kada dostavljač ne želi pričekati pregled proizvoda, potrošač mu nije dužan potpisati primitak. Pazite, često puta na potvrdi o primitku piše da je proizvod preuzet u ispravnom stanju. Dobro pročitajte što potpisujete. Potrošač nije u obvezi odmah pregledati primljeni proizvod, ali je dužan u roku 2 mjeseca od uočenog nedostatka ili oštećenja isto prijaviti trgovcu. Kada je s proizvodom sve u redu, potrošač može zatražiti od trgovca, dostavljača, da preuzme ambalažni omot prema Zakonu o zaštiti potrošača. Bez obzira je li potrošač ostavio ambalažu trgovcu ili nije, trgovac kasnije ne smije uvjetovati servis ili bilo kakav prigovor potrošača dostavom proizvoda u originalnoj ambalaži. Jamstvo proizvoda ili garancija. Jamstvo je temeljeno na zakonskim propisima, ali opseg jamstva propisuje trgovac ili proizvođač. Uobičajeno je u Europskoj uniji da je jamstvo 2 godine od kupovine proizvoda, ali nažalost to još nije ugrađeno u naš Zakon o zaštiti potrošača. Svakako je dobro pripaziti kada na omotu proizvoda ili ambalaži piše da je jamstvo 2 godine, jer onda trgovac mora dati takvo jamstvo. U protivnom se radi o zavaravajućoj poslovnoj praksi. Prema Zakonu o obveznim odnosima jamstvo mora sadržavati pojedinosti koje su potrebne kupcu za ostvarenje njegovih prava, a posebno trajanje jamstva i teritorijalno važenje jamstva, te naziv i adresu izdavatelja jamstva. Popravak se može tražiti u cijelom jamstvenom roku, a zamjena proizvoda samo ako proizvod nije popravljen u primjerenom roku. Potrošač ima pravo na naknadu štete za vrijeme trajanja popravka jer je bio lišen korištenja kupljenog proizvoda. Dok je potrošač bio bez proizvoda koji je na popravku, mora mu se produljiti jamstveni rok. Kada je zamijenjen vitalni dio proizvoda ili je potrošač dobio novi proizvod, onda mora dobiti novo jamstvo. Zakonom je određeno da je trgovac o svom trošku dužan prenijeti stvar do mjesta gdje se treba popraviti, odnosno mora isto tako vratiti nazad potrošaču.
Za to vrijeme trgovac, odnosno proizvođač, snosi rizik za propast ili oštećenje stvari. Potrošači trebaju biti naročito pažljivi kada kupuju proizvode veće vrijednosti iz druge ruke od ovlaštenih trgovaca, na primjer automobil. Često puta im se govori o nekakvom jamstvu, ali potrošač treba inzistirati na pisanom jamstvu sa svim detaljima. Ako to ne dobije, svakako je dobro razmisliti o odustajanju od kupovine. Materijalni nedostatak proizvoda. Prava potrošača radi materijalnog nedostatka navedena su u Zakonu o obveznim odnosima, odnosno proizlaze iz samog zakona. Ako proizvod nema potrebna svojstva za svoj redoviti rad, ako proizvod nema potrebna svojstva za posebnu uporabu za koju je kupac nabavlja, ako proizvod nema svojstva i odlike koje su izrijekom ili prešutno ugovorene ili propisane, kada je prodavatelj predao proizvod koji nije jednak uzorku ili modelu, osim ako su uzorak i model pokazani samo radi obavijesti. Ako proizvod nema svojstva koja inače postoje kod drugih proizvoda iste vrste i koje kupac može opravdano očekivati prema naravi proizvoda, posebno uzimajući u obzir javne izjave prodavatelja, proizvođača i njihovih predstavnika o svojstvu proizvoda, u reklamama u javnim medijima. Ako proizvod bude nepravilno montiran pod uvjetom da je usluga montaže uključena u ispunjavanje ugovora o prodaji i na kraju ako je nepravilna montaža posljedica nedostatka u uputama za montažu. Kada potrošač smatra da se radi o materijalnom nedostatku, ima pravo tražiti od trgovca svoja prava po pitanju materijalnog nedostatka do 2 godine od dana kupovine proizvoda. Utvrdi li se materijalni nedostatak proizvoda, potrošač može tražiti da se proizvod zamijeni, popravi, snizi cijena ili vrati novac i raskine ugovor, a potrošač određuje što želi. Najbolje je uputiti pisani prigovor trgovca u kojem će potrošač napisati što želi, a trgovac mora odgovoriti u roku 15 dana. Ako bi trgovac tražio da proizvod pregleda servis, onda potrošač u potvrdi o predaji proizvoda treba inzistirati da se napiše ne želim popravak. Svakako je dobro fotokopirati dokumentaciju koju potrošač prilaže uz proizvod. U prvih 6 mjeseci trgovac treba dokazati da nema materijalnog nedostatka, makar i vještačenjem koje naređuje državni inspektor. I to treba platiti, bez obzira na ishod vještačenja. Poslije 6 mjeseci vještačenje plaća strana koja je u krivu. Ukoliko trgovac ne želi postupiti po prigovoru potrošača ili ne odgovori na prigovor u roku 15 dana, prema Zakonu o zaštiti potrošača, treba ga prijaviti državnim inspektorima. Zahvaljujemo na pažnji.